Prije nekoliko trenutaka u zgradu Nacionalne sveučilišne knjižnice ušla je i Nancy Pelosi, a za koji trenutak trebao bi početi najvažniji dio na Krimskom forumu, a naravno otvorit će ga predsjednici parlamenta, a zatim i ukrajinski predsjednik Zelenski, hrvatski premijer Andrej Plenković. S nama u studiju Novog dana Gordan Akrap, sigurnosni stručnjak, organizator Zagreb Security foruma i aktivan u Institutu za istraživanje hibridnih sukoba. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Prije svega, što očekivati danas? Je li ovo zaista skup koji Hrvatsku pozicionira u nekoj diplomatskoj ljestvici u Europi ili je još jedan od skupova koji zapravo pruža simboličnu pomoć Ukrajini? Simbolika je izuzetno važna. Međutim, dodao bih ono što je rekao kolega Hajduković u vašem programu, da je Zagreb diplomatsko središte Europe. Međutim, ne samo Europe, nego i puno šire područja, jer kriza, odnosno rat, ruska agresija na Ukrajinu nije izazvala samo ozbiljne sigurnosne izazove i posljedice na gospodarskom, financijskom i sigurnosnom planu Europe, nego znatno šire. Vidimo da je gotovo cijeli svijet pogođen sa tom agresijom. Prema tome, Zagreb je danas središte diplomatske Europe, Zagreb je bitan. Zamislimo situaciju da umjesto da se 40 predsjednika nacionalnih sabora i parlamenata, da se nađe 40 predsjednika država ili 40 premijera, onda bi znamo otprilike o kakvoj važnosti skupa govorimo. Evo, dok razgovaram, upravo gledamo uživo sveučilišnu nacionalnu knjižnicu. Priprema se taj fototrenutak u kojem će biti zabilježeni svi gosti na ovom forumu Krimske platforme. Koliko je on zaista politički važan i utjecajan? I je li činjenica da je Nancy Pelosi u Zagrebu dodatna ili najvažnija diplomatska slagalica u tom cijelom diplomatskom skupu ili političkom okruženju koji je otvoren na ovom Zagrebačkom forumu? Ona daje dodatnu važnost ovoj cijeloj situaciji i ovom cijelom procesu. Naime, Krimska platforma koja je predložena prije 2 godine i koja je pokrenuta prošle godine, na ovoj razini pokazuje zajedništvo. A simbolika zajedništva je danas više nego važna i više nego bitna, ne samo za Ukrajinu, nego i za Europu. Jer ono što Rusija traži i što Rusija cilja je unošenje razdora, unošenje nemira, unošenje podjela. Pogotovo na transatlantskoj savezničkoj osnovi. Znači, pokušava se podijeliti Amerika, odvojiti Amerika od Europe i Europa od Amerike. I ova platforma pokazuje zajedništvo i ona je u tom smislu i simbolična, ali ona je bitna. Jer ono što će se donijeti, deklaracija je pokazuje način na koji Europa želi da se procesi i problemi i nesporazumi od međunarodne zajednice rješavaju. A to je politikom razgovora, politikom pregovora, a nikako sile i nasilnog mijenjanja granica i ocjepljenja teritorijalnih dijelova drugih država. Zašto Krimska platforma? Cilja je ona na simboliku ili stvarnost eventualnog vojnog povratka Krima u ukrajinski ili dio ukrajinskog teritorija? Pa Krim je vrlo bolno pitanje i za Ukrajinu i za Rusiju. Naime, imamo otprilike, znamo stavove Rusije, znamo i stavove Ukrajine i znamo da je sporazum iz Minska, sporazum je govorio o reintegraciji do okupiranih područja Donjecka i Luhanska. Krim nije se spominjao. Krim se ostavio za neko buduće vrijeme za razgovor. Prema tome, ovo i je platforma koja govori o tome kako i na koji način se trebaju takvi procesi u budućnosti rješavati kako bi se izbjegli oružane agresije. Naime, znamo da jedna od temelja Europske unije na kojima se osniva i temelj život i rad u Europskoj uniji nema nasilno promjena granice. Nema agresije, nema vojnih oružanih sustava i nema oružane agresije kao sredstva rješavanja problema. Moramo koristiti se diplomatskim rječnikom, koristimo se određenim miroljubivim aktivnostima, ne radimo ono što, recimo, radi Rusija sada. Zašto na skup nije pozvan predsjednik Republike? To ja ne znam, je li on pozvan ili nije. Tako da tu ne mogu komentirati. Je li on pozvan, to ovisi o protokolu. Međutim, to treba vidjeti sa njegovim uredom, sa uredom predsjednika parlamenta, tako da mi to teško komentirati. Ono što je sam predsjednik rekao, da zapravo ne zna o kakvoj inicijativi riječi, ne zna je li pozvan. Je li to uobičajeno da u jednoj zemlji predsjednik Republike, posebno u sklopu današnjeg nastupa u kojem s jedne strane govori ukrajinski predsjednik, s druge strane hrvatski premijer? To mi je stvarno teško komentirati izjave predsjednika Republike, jer ne znam je li pozvan, ne znam je li trebao biti pozvan, ne znam kakav je protokol. Znate, obično u ovakvim situacijama protokol je izuzetno jasan i izuzetno je dobro definiran. Zna se
tko kome odgovara, na koji način, na koji način sudjeluje u određenim procesima. Tako da treba vidjeti kakve su bile protokolarne odluke u cijelom procesu sazivanja ovog skupa. Ono što jest činjenica, donosi to i današnja naslovnica Jutarnjeg lista, Milanović odbio primiti predsjednicu zastupničkog doma Američkog kongresa. Tvrdi, prekasno su mu se javili iz Američkog veleposlanstva, već je imao planirani posjet Makarskoj. Što mislite o tome? Pa, s pozicije člana Vijeća za građanski nadzor Sigurnosno-obavještajne agencije teško mi je komentirati odluke domaćih političara, pogotovo predsjednika Republike, predsjednika Sabora i predsjednika Vlade. Radi se o osobnim odlukama osobe koje se nalaze na tim dužnostima, prema tome to je to. U kojoj fazi je sada sukob u Ukrajini? Dakle, s jedne strane, ponovo se postavlja pitanje kako će izgledati nastavak vojnog sukoba, mogu li ukrajinske snage i dalje napredovati, vratiti neki dio teritorija. S druge strane, zašto Rusi sada govore o takozvanoj prljavoj bombi koju bi Ukrajina mogla koristiti? To je ono što se kaže u narodu pila naopako. Jer ukrajinske oružane snage napreduju polako, ali sigurno, i one biraju mjesto, vrijeme i način na koji će oslobađati svoje okupirane dijelove teritorija. I to Rusija zna. Rusija sad promijenila taktiku i Rusija radi na brzom izvlačenju civila, ali po tim koristi situaciju da pod plaštom zaštite civila, jer zna da Ukrajinci neće djelovati po civilima, izvlače svoje postrojbe, izvlače svoju tehniku, ostavljaju pričuvne postrojbe da čuvaju područje Hersona. Naime, cilj i smisao onoga što Rusija radi je skraćivanje linije bojišta, izvlačenje na lijevu obalu Dnjepra, ugrožavanje desne obale Dnjepra sa prijetnjom podizanja brane u zrak, isto ono što su nama Srbi napravili, pokušali napraviti na Peruči. I s druge strane, konsolidacija svojih obrambenih linija. A opet, ukrajinske oružane snage napreduju na području sjeveroistočne Ukrajine, prema Svatoviju, prema drugim područjima. Ono što je zanimljivo vidjeti, da su ruske oružane snage pod novim zapovjednikom su utvrđuju linije obrane koje otprilike odgovaraju crti obrane na podjele na koji su nalazili prije 24. veljače. Tako da su svjesni da ne mogu braniti cijeli onaj dio okupiranog područja Luhanska koji se nalazi sjeverno od tog područja, tako da vrlo vjerojatno zima će nastaviti, doći dovesti do daljnjeg oslobađanja okupiranih područja i do stvaranja temelja za početak pregovora. Ono što smo više puta govorili, Rusija i Putin traže čeznu za pregovorima i sve ovo što govore, sve ovo što rade stavljaju jedan pritisak na vagu vlastitih težnji, idemo razgovarati. Oni ne žele razgovarati u ovom trenutku s Ukrajinom, nego jedino sa Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, stav je Europe, ne, morate razgovarati s Ukrajinom. Je li ta činjenica da će manje više crta bojišta ostati ista kao što je bila prije početka ruske agresije, izbijanje sukoba, za Rusiju poraz ili pokušaj izvlačenja iz sadašnje situacije? Pa mišljao sam da je cijela agresija, kao što sam od početka govorio, bolna za Rusiju i poraz, jer Rusija nije ispunila niti jedan svojih strateških ciljeva. Ruska doktrina se pokazala vrlo zastarjeno, ruska vojna tehnologija se pokazala, moderna ruska tehnologija vojna se pokazala inferiornom prema zapadnoj vojnoj tehnologiji od prije 10-15 godina. Da se ruska vojna tehnologija postojeća suoči sa najnovijom zapadnom, prošla bi vrlo, vrlo loše. Organizacija, način djelovanja oružanih snaga, integriranost, kapacitet, vođenje i upravljanje pokazuje ozbiljne probleme u funkcioniranju ruske vojske, a time pokazuju funkcioniranju ruskog društva. Razina korupcije, razina nesigurnosti, razina neodgovornosti, nesposobnosti upravljanja i vođenja određenim procesima pokazuje da je Rusija, nažalost, sila u zalasku, i to je problem s kojim ćemo se i mi morati na zapadu suočiti, da Rusija ne postane, također ono što govorimo već mjesecima, žrtva kineske politike, jer vidimo što se događa u Kini. Kina nastavlja sa svojom politikom i vrlo vjerojatno će Kina uložiti brojne napore i uložiti i vrijeme i sredstva da dođe u posjed ruskih energetskih izvora koji se nalaze sjeverno srednjoj Rusiji i istočnoj Rusiji. Što je uopće Rusiji donijela ova dodatna ograničena mobilizacija? Ti ljudi su već manje više sada na bojištu. Jesu li oni donijeli bilo kakvu
odlučujuću ili važnu prevagu u ratnom sukobu? Usudio bih se reći da nisu donijeli nikakvu prevagu, nego su pokazali još više dubinu razdora i nesposobnosti i neorganiziranosti unutar ruskog društva. Jer govorimo o državi koja ima više skoro 150 milijuna stanovnika, ali nisu u stanju mobilizirati oko 200 tisuća vojno sposobnih ljudi. Prema tome, to samo daje potvrdu onome što sam rekao. Rusija ima ozbiljnih unutarnjih problema, izazova s kojima se mora suočiti kako bi bila funkcionalna demokratska država. Ruski ministar obrane Šojgu najavljuje ili prijeti Zapadu tek novim rasplasavanjem i novom fazom eskalacije rata. Što time Šojgu želi poručiti Zapadu? Pa, pokušava staviti dodatni uteg na vagu vlastite pozicije u pregovaračkim budućim pregovorima. Naime, i ovo sada što se događa, kad Rusija traži i tenkove i kad traži borbena sredstva i oklope od Bjelorusije, kad traži to od Sjeverne Koreje, kad uzima, odnosno kupuje od Irana ove besposadne letjelice, sve pokazuje da Rusija u izuzetno lošem stanju, te da sankcije, koliko god to neko tvrdi da ne djeluju, one djeluju. Oni djeluju na onaj sektor koji je primarni, na vojne sposobnosti i na sposobnosti upravljanja vođenja ozbiljnim vojnim operacijama. I u tom kontekstu kad vidimo što će se dogoditi, jer vrlo vjerojatno će u idući mjesec dana doći do situacije da ni ti iranski dronovi više neće predstavljati, usudio bih se reći, gotovo nikakvu prijetnju ukrajinskim oružanim snagama, jer sve ono što leti na takav način da se koristi nekim od elektroničkih i elektronskih signala za njihovo upravljanje i vođenje, sve se može hakirati i sve se može vratiti tamo odakle je poletjelo. Zanimljivo, spomenuli ste sankcije, ruski izvori, točnije njihove statističke i državne agencije, objavile su zanimljiv podatak, danas je objavljen u hrvatskim medijima, kako je snažno porastao i izvoz i uvoz zapadnoevropskih zemalja u Rusiju. Zanimljivo, u sedmom mjesecu posebno naglašavaju da je izvoz u Rusiju posebno porastao iz dvije zemlje, iz Slovenije i Hrvatske. Kako objašnjavate tu činjenicu? Prvo, jesu li ti podaci vjerodostojni iako stižu sa ruske strane i je li moguće istodobno imati sankcije i govoriti o sankcijama, a s druge strane gotovo sve zapadnoevropske zemlje i dalje trguju sa Rusijom? Pa statistika vam je vrlo varljiva, zna, ovisi s koje pozicije tumačite. To vam je onaj sistem, je li čaša polupuna ili poluprazna, ovisi s koje pozicije gledate. Bilo bi zanimljivo vidjeti sadržaj toga, odnosno točno na što se odnosi. Vjerojatno je Europska unija požurila sa kupovinom određenih količina plina i energenata da popuni svoja plinska skladišta i to napravi, jer nemojmo se u 5. prosinca, ja mislim, kreće, stupa na snagu 6. paket sankcija. Početkom sljedeće godine stupaju 7. i 8. Prema tome, vrlo vjerojatno će doći do daljnje slabljenja ruskog gospodarstva. Ali kažem, treba vidjeti točno na što se odnose ti brojevi. Koji su to proizvodi, koji su to sadržaje, koje su to robe, koje su to usluge. Vratimo se Krimskoj platformi. Što očekuje da bi mogao biti ili hoće li ili očekujete li deklaraciju na ovom skupu? Pa deklaracija će se donijeti. Deklaracija će najvjerojatnije sadržavati snažne izraze zajedništva i jedinstva po pitanju očuvanja integriteta, teritorijalnog integriteta i suvereniteta svake države koja bude izložena neopravdanoj agresiji, kao što je u ovom slučaju Ukrajina. Pokazat će se i uticat će se i ukazat će se na potrebu očuvanja svih onih pravila ratovanja i humanitarnog prava u procesima, takvim procesima koja se događaju, jer smo vidjeli brojne zločine, brojne dokaze o zločinima koje su počinjele uglavnom ruske strane. Hvala vam, bila je ovo zanimljiva i zapravo analiza koja dolazi u pravom trenutku. Hvala vam na razgovoru, mi se uključujemo uživo. Prvi govor jutros predsjednici parlamenata Gordan Jandroković, a zatim i predsjednik ukrajinskog parlamenta. Uključujemo se uživo.